Pa stanje ljudskih prava uvijek je jako teško objasniti jesmo li napredovali ili jesmo li nazadovali. Mi kao Vlada Republike Hrvatske zaista činimo sve, donosimo i nacionalne planove, osiguravamo sve sredstva, komuniciramo i sa organizacijama civilnog društva, uključujemo ih u radne skupine, razgovaramo s pučkom pravobraniteljicom, ali i ostalim pravobraniteljicama i na tom području zaista činimo puno, a ljudi će procijeniti. Znate, nekad imate osjećaj da ste napravili i korak unatrag, ali ono što vas treba tjerati napred jeste da tražite partnera, da vas ne ubijme strah, nego da imate snagu da napravite s tim nekim dva koraka naprijed. Uvijek se može više i naravno da svi težimo tome, a zato će i danas i ovaj skup ovdje pokazati koliko zapravo je ljudi došlo i koliko ljudi voli čuti, ali voli da se još i više radi na području ljudskih prava. A kad gledate izvješće pučke pravobraniteljice iz 2022. godine, onda vidite da najviše problema jeste bilo na području zdravstva, ali još uvijek ima jako puno diskriminacije. A od toga moram istaknuti da su Romi jedna od najdiskriminiranijih skupina u našem društvu. I na tome naravno da moramo raditi. Ured za ljudska prava i prava nacionalnih manjina ima i nacionalni plan za uključivanje Roma, onda imate i pripadnike srpske nacionalne manjine i jako puno još diskriminiranih skupina. Mi smo u ovoj godini donijeli nacionalni plan za zaštitu i promicanje ljudskih prava. Donijeli smo akcijski plan, sad moramo donijeti drugi akcijski plan i nadam se da mjere i aktivnosti koje su navedene da će zapravo biti proces koji će nas odvesti da ljudska prava ipak dobiju mjesto koje zaslužuju. Hvala vama.